Danas se Krsko i ja takmičimo ko će za 10 minuta da napravi bolji nether portal. A vi ljudi moji, lajkujte ovaj video i obavezno lupite taj subscribe. Preko 60% vas gleda moj kanal, aktivno taštite moje videe, aktivno, a uopšte niste subscribe-ovani. Šta čekate? Uglavnom, Krskarine, da li si ti spreman, brate moj? Danas je jako lud challenge. Spreman, Buraz moj, opet da te pobedim. Ali moguće sad čut pobedim. Koga ti da pobjediš, Međede, jedan Međecki, samo da ti kažem, znači za onaj prošli bil betli, ja sam pobjedio, ljudi tako odlučili. Ti si pobedio. Ja pobjedio, pa ljudi tako odlučili, Međede jedan. Uglavnom, ljudi, šta je fazon? Znači, vi ste na kraju ovog videa, ko ne zna, znači da ocjenjujete moju i Krskovu građevnu. Tačnije, moj nether portal i Krskov nether portal. Međutim, to neće biti obični nether portal, jel tako, Krskadne? Znači, malo ćemo mi to da buđimo, da sređujemo, što se ono kaže, a? Pa znaš kako, za jedan nether portal ti treba bukvalno 10 sekundi. Pa dobro, Međede jedan, stani. Treba da napravimo nešto super. Pa vidit ćeš, ba, ništa se ne skiraju, uglavnom nagrada je ovo. Pogledaj nagrade, čovječe, znači ima svega, svega ludlo mozga. 2 steka nederajta. Pa 2 steka nederajta, znači ima malo i kvarca, ima malo i obsidijana, ima i fire charge-ama, ima svega. Krskadine, ti kad kažeš da krećemo, mi krećemo, znači nema laži, nema prevare, ako me razumiješ. Ja sam spreman, brate, ne znam za tebe, samo, halo, ajde, dobro. No ništa, ajde govori, čekaj. Buraz, krenulo je, dobro. Ne veze, ljudi moji, evo šta sam uradio. Znači nisam uopšte ovo htio da uzmem. Znači, Krskadne, pazi, budeš ti nešto napravio, znači neku glupost, stvarno neće biti u redu, znači nikako. Samo molim te vrijeđanja. Samo da vidimo, ljudi moji, ne vrijeđam ja, brate moj. Što te vrijeđam, da mi reci? Što te rekao? Halo? Obično kao Krsko ne zna da gradi. Ko je to rekao? To si ti rekao, brate moj. To ljudi će odlučiti, znači čija je građevna bolja, tako da znaš. Uglavnom, ja sam već nešto, ljudi moji, smislio. Znači imam u planu šta ću i kako ću. Jel ti imaš neku ideju, Krskadne? Pa nešto imam, Buraz, ali ne znam kako to da izgleda. Dobro, to je bitno, čekaj, black, aha, treba mi ovo, ljudi moji, znači vjerujte mi, halo, ovaj nether portal ne da će da bude odličan, ma bit će bomba, Buraz. To ne, ja završio, evo, gotovo, šta? Sve što sam htio, gotovo. Ma ti si međe, Buraz, nemam komentara, iskreno, znači nemoj. Nije dovoljno. Halo, pa dobro, nether portal je napravljen, ali po truci da izgleda moćno, razumiješ, to je fazon, brate moj, znači mora izgledat moćno nether portal. Sad, ja sam ovo uradio, šta sad? Jo, čekaj, pa dobro, nisu, pa što jest. I onda se posle vrijeđaš što mi tem kažemo da ne znaš da gradiš. Eto, sad je sam priznao, ljudi moj, lajkujte video. Mogu ja sam za sebe da kažem. Halo, slušajte ljudi, sam da kažem ljudima nešto, ako želite link ovog svijeta, znači da dobijete, idemo 20.000 lajkova na ovom videu, jel to pošteno? Ja mislim da je, šta ti misliš, Krskadne? Ja mislim da je skroz pošteno. Znači, pazi, ljudi, da bukvalno mogu ući ovdje i igrat, razumiješ, znači to je bilo bomba, a sad ako se pitate šta radim, vidjet ćete, znači ovo se ruši. Ok, Krsko, mogu ti reći da ja super, brate moj, napredujem, iskreno. Što ne, traje pomoć. Kakva pomoć? Šta je? Ovo mi treba. A budale, čekaj, pa halo, Krsko, ba! Nisam mogu sad kako se zove. Pa nema vezi, imaš ti pravo to uzi, ali ti meni, znači ovdje, razumiješ, mene zezaš sa vremenom. Ma ništa ja tebe nisam tu zezam. Da li već vidite na što ovo liči, znači već možete vjerovatno da pretpostavite, Krskadne, daj Bože da ćeš ti pobijeti, odmah da ti kažem. Ovo je već bomba, super. Koliko imamo vremena, kako to imamo sa vremenom, brate? 8 minuta još ima, tako da lagano. 8 minuta, lagan smo mi, Buraz, znači vjeruj mi, ovo će da budi jedan od rijetkih challenge-a koji ću vjerovatno da završim, a možda i neću. Čak i previše vremena. Dobro, možda i nećemo, sve zavsi, vrate, iskreno, sve zavsi, znači ja ovdje sad, ovdje bi trebali, ljudi moji, oči da dođu, taj neki fazon vidjet ćete, znači ništa se ne skirajte. Oči, Buraz, evo iskreno, znači, halo, dobro je pjevač, znači to je to, ljudi, otprilike ovo ovako za sad izgleda, međutim, ovdje je nekako previše ravno, jel tako, sad već nije, dobro. Ne znam šta bi ti rekao, Šone, ali ja mislim da ću pobediti. Ti misliš da ćeš ti mene da pobjedi? Oj, dobro izgleda za sad, iskreno, i to tvoje, brate, nema šta. Hvala, brate, čak samo materijala da nađem. Treba mi lantern, to je to, znači, Buraz. Ja pravim, evo reći ti, kostursku glavu, brate. Nemoj zezati. Znači, kostursku glavu, taj neki fazon, mislim, na taj neki fazon idem. Sad, ja mislim da već liči na kostursku glavu, dobro, samo da ovo postavim, neći da se postavi, ljudi moji, neći da se postavi gdje ja hoću, opa, bomba, nije što ja radim, ali brate, stvarno je dobro. Znači, sad mi treba black karpet, ok, znači samo da ovdje sa strane da se ne vidi slučajno. Ma šta ti je, Roki, de reci da ne valja, onda bi mogli da ga malo, da izgleda ljuči ova kosturska glava. Joj, Krsko, nisi spreman za ovo, brate moj. Čekaj, brate moj, sačekaj da publika ocene. Dobro, pa ja već vidim, Boraz. Znači, nije što ja gradim ovo, ali stvarno, znači, braćo, ne izglasate li da ja ne, mislim, ako ne izglasate li mene za pobjednika, stvarno neće biti pošteno. Au, Krsko, brate moj. Oj, i kod tebe neka to usta fazno nešto, jel? A, neka usta, nemoj, vidjet ćemo na šta će to ispasti, nemoj mi još ništa gledati. Dobro, znači nema problema, samo sekunda, ljudi, ja sam se ovdje malo ko zeznuo, jer su ovi blokovi zapravo trebali da dođu tu. Okej, pa može i ovako, a? Ma može, što ne bi moglo, brate moj. E, sad mi treba Buraz ton, koliko imamo još vremena, da mi reci? Ima još 5,5 minuta, brate. 5,5 minuta, po dobro, ništa, znači samo lagano, ljudi, vjerujte vi meni, samo lagano. Uglavnom, ovo je zamišljeno kao da bude u stijeni, razumiješ, u planini nekoj. Tako da ja moram ovdje napraviti nešto. Ništa se ne skiraj, brate, znači ništa se ne skiraj, vjerujem da će ovo da bude bomba. Mislim, već sad izgleda bomba, razumiješ, znači, op, idemo ovako, ljudi moji, samo da vidimo, op, dobro. Ovdje gradimo brzinu svjetlosti, superiška. Kako tebi ide, Krsko? Halo? Pa napreduje malo, onako, malo po malo, brate. Napreduje malo po malo, jel? To je bitno, brate moj. Ovdje sam se malo zeznuo, a možda i nisam. To je to, ljudi, super ovo izgleda. Znači, jesi ti zapalio Nether portal? Nemoj se zeznuti. Oba na početku sam ga zapalio. Nisam ja još, ja ću to na kraju da uradim, znači samo da ovo sve prvo stignem, da završim, da bude kako treba, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Znači za sad je ovo ovako, odlično, treba mi nederak, kako se zove nederak? Tako je, znači ovdje malo da napravimo i unutrašnjost, ljudi moji, da to izgleda perfektno. Mislim, s ove druge strane portala, joj Krško, stvarno, Boraz, nisam siguran šta ćeš ti reći za ovu. Znači, mene interesuje tvoja ocjena, znači, mislim, normalno interesuje mi šta će ljuda kažu, ali tvoja me interesuje ocjena onako baš, znači baš, da. Znači da, okej, to je to, ljudi, ovo je manje više gotovo. Znači šta bi sad mogu možda pijesak da uzmem, soul sand. Tu ćemo da postavimo, evo ovako, dobro, ovdje sam se malo zeznuo. Treba mi, kako se zove ovo, vart mi treba nether vart. Okej, super, ja sam Krsko blizu kraja, znači iskreno. Boga mi, ja isto se približavam. I ti isto, jel? Znaš kako, nisam siguran sad za ovo. E sad nadam sam da lava neće ništa zapaliti, mada nema šta da zapali, tako da to je to manje i više. Treba mi lišća, jer logično, ljudi moji, znači u svakoj šonetovoj građevni ima lišća, vraćo. Znači, ovo lišće što doda, znači, to nije moguće. I jao, skonto sam nešto, Krsko. Halo? Šta si skonto? Skonto sam, Buraz, moram paliti ovu teksturu što inače koristim, samo sekunda, ljudi moji. To je brzina svjetlosti, ako me razumijete, znači uglavnom pogledajte sad kako lišće izgleda, a vidjeli ste malo prije, znači dosta ljepše izgleda sa ovim čudom. E sad šta bi mogao ovdje da uradim, možda ovaj neki fazončić da napravimo, jel ti to prepisuješ, jel? Ne prepisujem ništa, druže, pravim ja svoje. Šta volam praviš ti svoje, ne znam, nešto mi sumnjiv, Buraz, provirio se ovamo, znači bio si više na moju stranu. Ma nemoj, Buraz, ovdje gledam kako izgleda ovo moje. Dobro, nema problema, iskreno, džaba ti. Ovdje ćemo malo, ljudi, ovako izrandomizirati ovdje ove blokove, znači čisto reda radi, malo da dodam to, da se promijeni malo ova tekstura, ako me razumijete. Krsko, ja bih rekao da kod mene nešto gori unutra, da gori lišće, gori šoradine, brate, joj, jesam međet, zapal mi se lišće. Znači lišće sam zapalio, ali nema veze, to je to, ja mislim sad da ne bi trebalo više da gori. Treba mi underside, ok, malo ćemo i ovog bloka da dodamo, ljudi, jer zašto da ne. Odlično, ma šta ti je bilo, ovo već sad izgleda bomba. Uuu, jes, ljuti to ovo čudo, Krsko! Niko ne zna da nahajpuje svoje, ko što što ne zna. Ne, brate, nije hajpa, stvarno, dođi vid slobodno. Dođi vid, neka, posle ćemo gledati. Dobro, ne vezi, nemoj posle reći. Još 2 minuta ima, nek ima, nema vezi, znači samo lagano, odlično, to je to. Mogu možda, ljudi, malo čak i gore lišće da dodam. I ovo, 2 minuta, jel? 2 minuta ručka. Čekaj, moram ja malo ovo sreznati ispred. Čekaj, dirt mi treba. Dirt, i to ćemo da uzmemo, neću ovaj dirt, ovo je obični dirt, trebam, znači ovaj kao sa šljunkom. Ok, znači malo da sredimo, ljudi moji, i ovdje napolje ovaj kao ulaz, treba mi wall. Znači uzet ćemo, ajde uzet ćemo mossy, cobblestone i ovaj obični cobblestone. Odlično, mogu ti reći, brate, da sam ja manje i više završio, još samo da zapalim ovo čudo i gotovo je. Znači gotovo je, to je to, Rocky. Jes ti bliž kraja? Ti još niste da portal završio, pa evo, faktički jesam. Ja sam završio, sam mi treba flint. Još minuta samo, brate. Flint, minuta samo. Dobro, to je to, ja sam ovo zapalio, znači sve kako treba, gotovo, ljudi moji. Gotovo, možda malo ovdje da lišće, ovo malo manji da s ovih strane bude. Znači, ajde ovako, srušit ćemo tu još ovaj blok, odlično. I to je to, to je to. Ne znam, ljudi, evo, ocijenite vi moju građevinu dole u komentarima. Da li bi možda mogao i ovdje nešto da uradim. Znači, čekajte da vidimo ovo. Hop, hop, ovaj fazon možda da napravimo. Kako sad izgleda, uuu, moćnije, moćnije je dosta. Ništa, ja sam završio, Krsko. Jel imamo kakav bonus? Imamo li kakav bonus? Imamo. Šta imamo? Ma kakav bonus? Uzao sam od tebe lišćevu, izvini. Alo? Nemoj se ljud, brat. Nemoj se ljud, brat. Dobro lišće, što jest. Imaš 10 sekundi, brate moj. Još 10 sekundi, ništa, ljudi. Znači, što se tiče ovog čuda, to je to, definitivno. Znači, sve je finito, ove stvari možemo da ostavimo ovdje gore. Znači, da ih vratimo, dakle smo ih ljudili bukvalno. Jel to to? Gotovo. Uuu, šta je ovo kod tebe, brate moj? Pa to ti je, to bi trebala biti životinja jedna. Životinja? Koja je ovo životinja, majke? Pa to ti je životinja, mislim ja sad ne mogu da vidim koja je. Ovo mi, vidi, djeluje mi ovo kao na usta, nešto taj neki fazon, podsjeća me. Ljudi, da li vi znate koja je ovo životinja? Ako znate, napišite dole u komentarima. Iskreno, Krsko, buraz, bomba ovo izgleda kod tebe. Halo, šta radiš to, ba? Nemoj sad ruš blokove međede. Evo, malo je bolje sad. Jo, ljudi, ne znam što bi trebalo, dobro, stvarno bomba izgleda, ej. Hvala, hvala što najde, hvala. Znači, što jest. Ovo je trebala da bude kao zmija, vidiš, ima ove zube, zubiće, ovo ono. Ovo meni više liči na zmaja da ti ja budem, samo krila fali sa strane. Pa krila nisam stigao da doradim, ali trebala je prvo biti zmija, pa sam vidio da ne liči baš na zmiju, pa sam odustao od zmije. Dobro, nema šta, ajde sad ti da vidiš kod mene ovo čudo, gledaj ovo, ha? Vidi ko se glave, pa to je to, bolam, pa to je to, trebao sam da šutim zapravo sve vrijeme. Što samo s jedne strane? Šta s jedne strane među deda? Pa što ti je s druge strane? A devo uđi prvo, prođi unutra, uđi unutra, slobodno, prvo ćeš otići u neder, ajde uđi tamo, bolam. Šta radiš? A nemoj u oči ulaziti, znači, prođi slobodno. Da uđemo u neder. Pa neka, to je to, to je radi Moše je bilo, znači, evo ovako srušio sam malo ovaj neder portal. Krsko, gdje ćeš ti sad izaći, to je bolje pitanje, halo? Vidiš kako izgleda unutra, znači, ova strana, pa šta ti je, ba, normalno da je kidalca, čovječe, znači, to je to, Ništa, ljudi, ja se vraćam, nadam da je ova nagrada moja, mislim, iskreno, ne znam šta vam rekao, pošto i Krskova građevna je bomba, znači, stvarno nije onako sasvim običan portal, ima tu nekih zavrzlama i zezancija, ali u suštini to je to. Vi ostavite like ako ste uživali, podsjetite Krskov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro. Boy.